Čini mi se jedan od najprozivanijih ljudi ovih dana, Stipo Mlinarić-Ćipe, naš gost. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, lijepi pozdrav Sandra vama i svim gledateljima. Evo, prije svega, hvala što ste pronašli vremena i ovo je prvi nastup od kraja izborne kampanje uopće. Dakle, niste se oglašavali, odlučili ste neko vrijeme ne ići u medije, ali ajmo sad krenuti redom. Prije vidjeli smo ove napade jučer u sabornici, ali idemo od kraja kampanje, kad se sve počelo događati, kada vas je prvi prozvao Mislav Kolakušić koji je išao s vama u kampanji. Dakle, rekao je da nikada neće više s vama s obzirom da glasujete za vladu na kojem je na čelu Andrej Plenković. Može, krenut ću vam fino od kraja i prvu stvar što ću reći kod vas u emisiji, rekao sam i obećao sam da ću doći kod vas prvo u emisiju i držim do svoje riječi i do obećanja. Ovako, ja sam svojima rekao prije izborna, prije 17.4. neću dati potpis nikome ako ne bude izlaznost 50% u Hrvatskoj. Ako ne bude 50%, nikom neću dati potpis za sastavljanje nove vlade. Bio to SDP, bio to HDZ, bio to neko treći. Bio to Domovinski pokret, da je bilo drugačiji ishod izbora. Znači, jer sam smatrao da je to minimum minimuma, da mora izaći preko 50% ljudi. Što se događa? I vidimo ove populiste poput Pavličeka, poput Grmoje, Kolakušića jednog, doći vam i do njega, do kogod hoćete. I oni jučer govore, pušta onu snimku za TikTok što sam ja snimao sa svojim sinom, gdje kažem neću prije izbora, znači u kampanji, pričamo o kampanji, nećemo ni sa HDZ-om ni sa SDP-om. U biti uvijek sam govorio HDZ, SDSS. Znači to sam uvijek naglašavao i znate i vi kod vas tu kad sam dolazio na N1 da mi je uvijek sam to naglašavao. Što trebam govoriti u kampanji? Da hoću ići sa SDP-om ili da hoću ići sa HDZ-om? Pa što onda ja idem na izbore? Što ja nudim svojim? Znači ja sam htio da Domovinski pokret dobije sam 76 ruku i da sami sastavimo vladu i da 4 godine vodimo Hrvatsku. Nažalost, treba pogledati istini u oči i reći ne, nisu Hrvati koji je izašlo 62% na izbore kao nikada do sada i okružilo je za Domovinski pokret 14 mandata, za Rijeke pravde koje sam ja govorio u kampanji, ne da od Rijeke pravde, ja sam rekao napravit ćemo potok od njih, ali nismo napravili potok od njih, napravili smo ovu čašu vode je ostalo od njihovih rijeka. I ostala čaša vode, obična. I ljudi su izašli masovno na izbore. 62% Hrvata i Hrvatica izašlo na izbore i okružilo je HDZ, relativni pobjednik. Ja sam sve učinio u kampanji da HDZ ne dobije to, da ni SDP ne dobije to. Nudio sam treću opciju, ne samo ja, nego sve moje kolege iz Domovinskog pokreta. Ali Hrvati su rekli drugačije. I ko sam ja sada da ja kažem ne, ja neću 62% ljudi izašlo na izbore i neću slušati njihovu volju, nego ja ću ponavljati izbore što bi htjele kolege iz Mosta i ovaj jedan što je ostao samo i suverenista Pavliček. Ja ću ponavljati izbore dok Sandra Benčić ne bude premijerka. Ja to neću nikad raditi. Ja kako sam komunicirao za SDSS da me nikad niko neće vidjeti u vladi koju sačinjava SDSS, tako sam govorio i za Možemo. Niko me neće vidjeti u vladi gdje je Sandra Benčić i Možemo u toj vladi. Zašto? Nikakve mržnje tu nema, niti prema Možemo, niti prema SDS. Evo, ali jučer sam cijeli dan bio u Saboru, od ujutro od 9, navečer do 10 sam bio u Saboru. I u jednom trenutku sam sišao dolje na Trg bana Jelačića s jednim prijateljem na pola sata. Na Trgu bana Jelačića stoje 4 ogromne zastave, ne znamo, 8 metara sa metar, nemam pojma koliko, na onim velikim stupcima stoje neke zastave čudnih boja. To nije moja zastava, to nije moja hrvatska zastava. Stoje neke čudne zastave. Pa jel Hrvati hoće da u cijeloj državi stoje takve zastave čudnih boja? Ja ne želim. I mislim da većina hrvatskog naroda to ne želi. Izašla je na izbore i rekla je hoćemo vladu desnog centra. Dobili su je. Jučer, ako ste pratili cijeli dan u sabornici, Milorad Pupovac je govorio ispred kluba SDSS. U zadnje 3 minute, nađite taj snimak, ima ga na saborskoj kameri, cijela sjednica sabora, Milorad Pupovac je počeo plakat. Domovinski pokret je izbacio SDSS iz vlasti nakon
2000. godine prvi put. On je počeo plakat, bukvalno plakat. Ja sam sjedio u prvoj klupi, počelo mu se trest brada, počeli smo suze ići na oči. SDSS ne sudjeluje u ovoj vladi. Zašto? Ne zato što mi imamo protiv Srba koji žive u Republici Hrvatskoj, one sirotinje koje sam se nagledao na Banovini kad je bio potres, gdje sam ih obilazili i donosili ono, nego to je jedna interesna skupina. Prvenstveno, koja ne priznaje Hrvatsku državu. To su pokazali s ovih 8 godina sudjelovanje u vlasti. Oni su bili vlast. Ako vi ste dio vlasti i ne poštivate 5.8. koji je najveći državni blagdan, ako ne poštivate 18.11. koji je najveći državni blagdan, ako ne poštivate Bljesak, ne poštivate Borovo selo, ove godine, sad, 2.5. u Borovo selu dolazi predsjednik Sabora, dva potpredsjednika vlade, dosta ministara. Ne dođe načelnik Borova sela Bačinović da dočeka po protokolu šta god on misli o njima ili o meni ili o bilo kom trećem, petom, desetom, ali po protokolu da ne dočeka najvećeg predstavnika vlasti, predsjednika Sabora. Kako god se on zvao, mogu biti Stipo Mlinarić, mogu biti Sandra Benčić, nebitno kako se zvao, ali protokol je protokol. Znači, po svim tim što sam nabrojio, ti ljudi ne poštivaju Hrvatsku državu, stranka SDSS. I zato je, smo inzistirali i izbacili smo ih iz vlasti. Ne samo iz vlade, nema Anje Šiprage više potpredsjednice vlade, niti će biti dok je Domovinskog pokreta. Svi državni tajnici koji su došli po političkoj liniji, znači ja govorim o političkoj liniji, ja ne govorim za neke ljude srpske nacionalnosti koji rade svoj čestiti posao, karikiram negdje, da mi ne proganjamo nekoga. Ko je došao po političkoj liniji? A to su državni tajnici, to su poduzeća gdje se stavlja uprave po političkoj funkcijima, znači gdje su sisači proračuna zapravo i brinjeli su se samo za sebe. Ti ljudi će svi otići sa svojih pozicija. To garantira Domovinski pokret, to smo rekli i to smo već ispunili. Plakanje Milorada Pupovca juče u sabornici i nesjedenje Anje Šiprage u onim stolicama za vladu, mi smo taj cilj napravili i ostvarili. A ove ciljeve koje smo mi preuzeli, resor poljoprivrede, gospodarstva i demografije, pa to su resori koje smo mi, Domovinski pokret, komunicirali 4 godine. Da nam se sela prazne, da nestajemo demografski, u gospodarstvu da se može puno bolje. Pa dajmo tim ljudima prigodu koju nikad nisu bili na vlasti, nikad nisu bili nigdje. Pa dajte mi bar prigodu 100 dana. Ja rekao sam vam da se nisam htio javljati nikome. Svaki dan sam imao, evo, mobitel mi je tu, mogu vam pokazati, svaki dan od završetka izbora, od 17.4. ja sam imao harangu na sebe od svih portala, televizijskih kuća, nacionalnih televizija, svi su me htjeli. Pa kako mi nisu htjeli tako u kampanji? Svi su bježali od mene. Pa da su mi dali takav medijski prostor i da su tako me tražili u kampanji, ne bi u 10. izbornoj jedinici koju sam ja nosio, HDZ dobio 6 mandata, SDP, ne znam, 4, nek bi Domovinski pokret dobio 6, ne bi ja dobio 2 mandata u 10. izbornoj jedinici. Da sam toliki medijski prostor imao, nego su poslije izbora htjeli napraviti neku čudnovate koalicije. Vidjeli ste kolege iz Mosta, kolege iz SDP-a, kolege iz Možemo. Jedan dan smo super pošteni, čestiti ljudi, dobili toliko mandata. Ajmo napraviti sabor. Kad smo rekli to, ne mislim. Prvo, mi smo ih pozvali, SDP, evo se i vama sad kažem ekskluzivno ovdje. Oni nisu imali pregovarački uopće tim poslije izbora. Ivan Penava, predsjednik Domovinskog pokreta, je nazvao Peđu Grbina, rekao, čekajte, hoćete vi pregovarati, jel mi pregovaramo i s vama, ili smo samo osuđeni na HDZ da pregovaramo, daj da vidimo što vi nudite. Dobro. Znači, oni su bili totalno inertni, totalno nespremni, pa to su pokazali sa svime SDP, jedna stranka. Dakle, inicijativa je išla od Domovinskog pokreta. Od Domovinskog pokreta, da sjednemo svima, da sjednemo i da razgovaramo. Inicijative od kolega iz Mosta. Svaki dan je Nikola Grmoja ili bilo koji iz Mosta bio, evo, i kod vas na N1 televiziji i na svim drugim televizijama, na portalima, nudio 100 kombinacija. Jedina realna kombinacija je bila od Ivana Penave prije godinu i nešto dana, gdje je pozvao Božu Petrova i rekao, ajmo izaći zajedno na izbore, da ne dobije po Dontu ovo što dobijemo 8,5%, vi dobijete 7,5%, da ne dobijaju po 3,5% ni HDZ, ni SDP. I odbio ga je tada Petrov. Odbio ga je. I poslije toga pojavljuje se jedan Petrov kojeg nije bilo 4 godine, ga uopće nije bilo ni u sabornici, ni u medijima, jako rijetki istupi. Odjedanput Božo Petrov se budi poslije izbore i on nudi
100 kombinacija sa Možemo, sa SDP-om, s ovima. Pa zašto niste svojim glasačima rekli onda da ćete ići u koaliciju sa Možemo i sa SDP-om, ne bi dobili toliko. Ali jedino što bi od njih očekivao, i vjerovatno mi u Domovinskom pokretu to raspravljali, da je Božo Petrov nazvao Ivana Penavu poslije izbora, da je rekao, slušaj Ivane, vi ste dobili 14 mandata, mi smo dobili 11 mandata, ajmo spojiti te mandate, ajmo sad napraviti mi prvo između sebe dogovor, koalicijski dogovor, ajmo sa 25 mandata otići kod Andreja Plenkovića i uzeti 6 ministarstava, u sve druge ministarstva staviti svoje državne tajnike, ajmo promijeniti smjer Hrvatske, ajmo pokrenuti Hrvatsku, ajmo raditi, ajmo zaorati 6 brazda i ostaviti u 4 godine da promijenimo neke stvari. Onda smo mi to mogli raspravljati i o državnim ministarstvima, i o MUP-u, i o MORH-u, i o kulturi, o bilo čemu, ali vi sa 12 mandata ne možete raspravljati da tražite ne znam što kad se zna točno postotak 20%. I drugo, mi smo pokazali u tim pregovorima što je nama bitno. Poljoprivreda, demografija, gospodarstvo. Pokazali smo što nam je bitno za ljude da možemo pomoći. Nismo mogli dobiti sva ministarstva, ali nismo foteljaši kako su nas htjeli prikazati. Gdje je haranga išla, nema dokle... Ali išla je pogotovo na vas. Dakle, vidjeli smo, rekla sam već za Kolakušića, da vas je prozivao, mislim, ne znam kog može prozivati čovjek, evo sad ću ponovo ponoviti, koji se ode u Brisel 4 godine ne javlja na telefon, pa onda se vrati, pa opet traži potporu hrvatskih birača. Ali to je vaš bio izbor, uzeli ste ga s sobom u kampanju, ok, prošlo je tako kako je prošlo, izašao je od vas, otišao svojim putem, sad se kandidira opet za Brisel, dobro, želim mu svu sreću, ali evo, napao vas je i Grmoja, jučer napao vas je Marijan Pavliček iz Suverenista. Kako to sve gledate? To su ipak maltene bili ljudi koji su svjetonazorski vama bliski. Nisu ni svjetonazorski. Podom Most apsolutno nije nama svjetonazorski blizak. To je se pokazalo svim njihovim poslije izbora, da su oni zapravo prevarili svoje birače, gdje ja znam gdje oni crpe snagu svoju po crkvama od ljudi, gdje se pojavljuju i gdje. To je njihovo. Oni nemaju teren, oni nemaju županijske organizacije, gradske organizacije, što Domovinski pokret sve to ima. Oni crpe od tih ljudi, zapravo prevare ih. Od tih ljudi koji su katolici, koji imaju sasvim drugačije poglede na bilo što, na brak, za razliku od Sandre Benčić. I onda te glasove njihove nosite Sandri Benčić. O Kolakušiću, došao je jedan put kod mene u 10. izbornu jedinicu u Split, mislim subotu prije izbora, u 7. su bili izbori, subota došao, ja većeg populistu nisam vidio. Ja sam gledao to i ne mogu vjerovati šta čovjek radi. Ali nažalost, to su ljudi poput Karoline Vidović-Krišto ili ostalih tih populista koji su vidjeli da to ne prolazi kod ljudi. Da to neće pa i ovih iz Mosta i Pavličeka, da to ne prolazi kod ljudi. Vi sad možete sad u Saboru tamo stojati kod njih 8 je sad ostalo iz Mosta i jedan Pavliček. Što ćete vi napraviti? Od kog ćete tražiti potpise za bilo što da neku inicijativu svoju dajete u Saboru kao oporba? Od Sandre Benčić, Peđa Grbina. Ajmo mi na vaš program. Evo, jučer su pitali svi možemo li vidjeti koalicijski sporazum, nismo ga još vidjeli. Je li prema vašem mišljenju koalicijski sporazum nešto što bi trebalo biti tajno ili bi trebalo biti javno? Ja mislim da nema razloga da ne bude javan. Ja nemam razloga da ne budem javan i mi smo zadovoljni koalicijski sporazum. Naši pregovarači, rekao sam ko je bio, znate svi, predsjednik stranke, Mario Radić, potpredsjednik, Dabro, glavni tajnik i Barna, politički tajnik. Ljudi su ispregovarali ono što je se moglo ispregovarati i oko ministarstava, nikakvim traženjem nešto više nego što treba, nego jednostavno po rezultatima izbora zna se koliko 20% pripada nama kao koalicijskom partneru. Tako je i stavljeno u koalicijski sporazum između HDZ-a i Domovinskog pokreta stvari koje su nama bitne. Ja se nadam da će to sljedeći tjedan biti objavljeno, da će mediji to moći pogledati i da onda mogu doći kod vas bilo koju emisiju i razgovarati o tom koalicijskom sporazumu. Ali volio bih samo sada još nešto kad sam ovo sve analizirao malo te izbore. Silni portali. Znači, juče u sabornici, sve to što je govorio, što ste vi pustili u prilogu, što je govorio Pavliček, Grmoja, Bulj, to je govorio Aleksandar Vučić juče isto o Domovinskom pokretu u Beogradu. Znači, ne vidim nikakvu razliku. I neko propituje Tomislava Josića, Ivicu Kukavicu i Stipu Mlinarića,
tri hrvatska branitelja. Vade, prozivaju. Ja ne znam kako ti mediji nisu bili zainteresirani. Gledaju odakle ste, što ste, ko vam je rodbina, ko vam nije, ko imate, znači sve propituju. Kako nikad neko nije propitao u ovoj državi i mediji toliko imali harangu na Milorada Pupovca, koji su njemu braća? Evo, vidimo što rade Anti Šušnjaru. Komu je brat, komu je ovo? Kako niko nije pitao za Milorada Pupovca gdje su mu braća, gdje su mu danas braća, gdje su mu braća bila kad je bila agresija na Republiku Hrvatsku? Kako nije pitao niko Šipragu kad je bila potpredsjednica vlade? Kako nije haranga bila na nju da vidi se gdje je njezin otac bio, gdje je sada, što rade? Kako nije niko pitao za sve druge SDSS-ove kadrove? Kakva je to haranga na ljude, tri čovjeka koja su stvarala, branila ovu državu, stvorila ovu državu i ne traže od ove države ništa. Što je tražio Ivica Kukavica, što je tražio Tomislav Josić, što traži Stipo Mlinarić? Ništa. Ništa nismo tražili. Niti smatramo da je Hrvatska država komad torte koje sad treba uzeti neko nožem i sjeć, šnite to isjeć i podijelit i uzimat dio. Ne. Mi želimo da hrvatskom narodu i svim ljudima koji žive u Republici Hrvatskoj bude bolje. Zato smo se borili 90. godina, zato smo se borili sad u izbornoj kampanji i zato ćemo se boriti sad u ove naredne 4 godine da probamo nešto promijeniti. Mislite li da ćete ostati u koaliciji s HDZ-om 4 godine? Neki prognoziraju da bi vam se mogla dogoditi sudbina Mosta. Ne vjerujem, jer sudbina Mosta se može dogoditi samo Mostu. Jer to su jedni ljudi bez ideologije, bez ljudi, bez znanja, osim evo ovo što tako skače u Saboru 8 godina. I ljudi prozivaju nas, išli ste s ne... Pa vi ste dva put doveli HDZ na vlast. Potpisivali kod javnog bilježnika. Svašta ste radili. Svašta ste radili. I vi ste sad ta moralna vertikala koja će nama reći. Mi smo izašli na izbore boreći se da dobijemo što više glasova i da mijenjamo stvari. Ne da sjedimo u onim saborskim foteljama i najlakše u oporbi i pljujemo sve što se bude događalo naredne 4 godine. Mi smo protiv. To je njihov smisao, njihovog postojanja je da budu evo oporba ili u nekoj kombinaciji kad bi ljevica dobila više glasova, kad bi njihove te rijeke pravde i Možemo dobile više glasova, da se priključe njima i da idu s njima. To je prevara birača, a ne ovo. Kako su mi prevarili birača ako je 62% Hrvata i Hrvatice izašlo na biralište i okružilo da je HDZ dobio 61 mandat? Kako je to prevara? Ja sam Omir Snaga, dobili ste 3 resora. Mnogi su se pitali, evo, krenut ćemo od gospodarstva, zašto je Mario Radić odustao? Svi su ga već vidjeli na mjestu ministra gospodarstva. Morat ćete dovesti Marija Radića i pitati ga slobodno i sigurno će on doći u emisiju kod vas ili bilo gdje drugdje, sigurno će on doći i detaljno to obrazložiti. Sama spoznaja da ovo rade sada, evo, gospodinu Šušnjaru, koji je odvjetnik, koji čovjek ima svoju karijeru, nije bio u državnim firmama, nije bio parazit proračunski kao iz SDSS-a ili ekipe koja je se stalno vrtila oko proračuna, čovjek je bio, znači, imao svoj odvjetnički na ured. Tržištu. Na tržištu. I što rade jednom Anti Šušnjaru? Pa što bi tek radili Mariju Radiću? Ja mislim da je veći dio toga zašto je on to odbio, baš zbog te harange. Što to treba Mariju Radiću? Čovjek poslovno ostvaren, egzistenciju svoju ostvario, ne sa radom sa državom, ne sa radom preko državnih poduzeća, ne privatne svoje firme koja ne posluje ni jedna sa državom, pa što mu sad to treba da dođe i da svako od Pavličeka do Grmoje koji nisu kunu u životu zaradili ni stvorili je, nego parazitiraju uvijek na nekim proračunima ili gradskim, ili državnim, ili saborskim, uvijek su negdje tu. Pa što to treba jednom čovjeku koji je stvorio sebi u životu da može mirno, dostojanstveno živjeti, a ne da mu neko progoni obitelj, da mu neko progoni ženu, djecu, da ga secira do 10. koljena, ko je, šta je, s rodbinskim vezama. Normalno dobro, tu bilo Pavo Vujnovac, Plin. Oni su ostali iznenađeni. Ja sam vidio da po Mostovcima. Oni su ostali u šoku kad su oni vidjeli da Mario Radić neće biti potpredsjednik. Njima je izbijen glavni adut jučer što bi oni tamo pričali. Bilo bi cijelo vrijeme Mario Radić, plinski biznis, plin za cent, Pavo Vujnovac. Sad nema toga. Nema toga. Prema tome... Dobro, to ste im izbili iz rukava. Što može biti prepreka još da vas se napada evo, u Saboru? Je li to gospodin Šušnjar, dakle ministar gospodarstva? Ne, napadat će oni sve. Napadat će mediji i u sabornici. Napadat će i gospodina Šušnjara, napadat će gospodina Dabru, napadat će gospodina Šipića. Oni će napadat sve. Dobro, pitali su mogu... Dabru, da li mu je sporno to što je kinezijolog i koliko se razumije u poljoprivredu? Pa našli bi oni... Iako, ajmo reći, ministar je politička funkcija. Ministar je politička
funkcija. Josip Dabro je glavni tajnik Domovinskog pokreta. Josipa Dabru vrlo dobro poznajem, organizacijske njegove sposobnosti. Vrlo veliki organizator i znalac u organizaciji tima, posla i bilo što. Vi kao ministar trebate samo imati tu crtu da znate postaviti prave ljude na pravom mjestu, locirati prave probleme koje su u resoru i rješavati te probleme. To Josip Dabro može, kao što može to Ivan Šipić, kao to što može Ante Šušnjar. Neopterećen nikakvim prijašnjim poslovima, nikakvim dugovima, nekim interesnim skupinama, može doći u svoj resor i postaviti ljude svoje od državnog tajnika pa nadalje koji su dolaze po političkim funkcijama, da se razumijemo. I da, dolaze i odlaze sa ministrom. Normalno, to je jasno. Dolaze i odlaze s ministrom, preuzimaju odgovornost sa ministrom s kojim rade i odlaze s ministrom. Dijele ili uspjeh ili neuspjeh. Tako sam se ja postavio u kampanji. Ja sam rekao prvi kad sam došao, prije službene kampanje, kad sam došao u 10. izbornu jedinicu, skupio sam sve svoje DP-ovce i rekao sam ovako. Ljudi moji, ako napravimo uspjeh, u 10. izbornoj jedinici nismo imali ništa. Nijednog zastupnika Domovinski pokret nije imao iz cijele Dalmacije. Mi sad imamo 4 saborska zastupnika iz 9. i 10. jedinice, 4 saborska zastupnika. Ja sam to preuzeo na sebe prije godinu dana. I 9. i 10. izbornu jedinicu. Ja sam rekao, da, očekivali su sve da budete 4. ili 5. Normalno, pa to su oni sve očekivali, ali je se stvorila panika kad su vidjeli da će biti u 10. izbornoj jedinici. Pogledajte samo liste kako su svi slagali, da je tu bilo stvarno imena nema u 10. izbornoj jedinici. Od ministara, od gradonačelnika, od župana, od generala Krstičevića, ali je bila fair i korektna kampanja između njega i mene, na primjer. A to je ta crta koju ne prelazi on kao hrvatski branitelj, niti ja kao hrvatski branitelj. Mi se možemo ovako politički, ali što se tiče toga, ni jedna ružna riječ s njegove strane prema meni, niti od mene prema njemu. Ali što sam htio reći, što sam rekao ljudima svojima kad sam ih okupio, prvi dan sam ih okupio. Ja rekao sam ljudi moji, ako napravimo uspjeh, ako uzmemo mandat, 2, 3, ovisi o glasačima, ako napravimo uspjeh, uspjeh je zajednički. Ako bude neuspjeh, neuspjeh je samo moj. Samo moja odgovornost, moj neuspjeh i ja ću snositi posljedice, da ću ostavku na sve funkcije u stranci, otići u svoje kući, ako ne uzmemo ni jedan mandat u 10. izbornoj jedinici. Znači, to se tako radi. A tako radi Josip Dabro, tako radi Ivan Šipić, tako radi Ante Šušnjar. Ja ih vrlo dobro poznajem. Dajmo ljudima 100 dana, dajmo im 100 dana kao svakoj vladi da vidimo što će napraviti u resoru. Pogotovo u resoru Ivana Šipića koje je jedno novo ministarstvo koje treba sad posložiti zapravo maltene od nule. Ajmo vidjeti što će napraviti Ivan Šipić u prvoj, u 6 mjeseci, u godinu dana. Ajmo dati prolazno vrijeme. Ajmo ih pratiti svi zajedno. Ja ću ih pratiti isto. Mene zanima što će napraviti. U svakom našem resoru koji smo mi dobili, što će naši ministri isporučiti u roku 6 mjeseci, godinu dana, što će to biti. Ali vidim ovih velikih populista, od Mostovaca, Grmoje, Pavličeka, od sve te ekipe, da ne govorim sa ljevice ovo, gdje se ježe da kažu da bi se vraćali ljudi iz Hrvatske, uzeli su Južnu Ameriku, to su pročitali u našem programu gdje smo ih govorili, gdje se oni ježe od toga. Pa zašto? Kakva je razlika ako vi dovedete strane radnike, koje morate ovdje naučiti hrvatski jezik, morate ulagati u njih da bi vam bili, a nikad neće prihvatiti vašu kulturu ako dolaze iz nekih drugih kultura, nikad se neće asimilirati u hrvatsko društvo. Ali ako dovedete Hrvate koji su porijeklom i ne da ih dovedete u Zagreb i da sjede u stanu na betonu, nego ih dovedete na Banovinu, u sela napuštena, u Slavoniju, u polu napuštena sela i date ljudima zemlju da rade, to su ljudi koji su navikli raditi. Ako ih napravite, pa dajte ljudima priliku da probamo. Jel nije bolje dovesti svog Hrvata i ako ne zna jezik, ako je treća generacija, naučit će on vrlo brzo jezik, jer morate naučiti i ovoga Sirica da nauči hrvatski jezik. Ja više volim Hrvata da mi dođe tu i da ih vratimo, jer nas ima više vani nego u Hrvatskoj. Za razliku od kolega iz Mosta, Pavličeka, Sandre Benčić i Peđa Grbina. Oni bi više volili Sirice, ali ja ne. I ne stidim se to reći, nema ništa protiv Sirijaca i bilo kojeg drugog naroda na ovom cijelom svijetu. Stvarno protiv nikog ništa nema. Ali imam pravo da volim svoje. Imam pravo da volim svog Hrvata. Više taman da je peto koljeno. Ja ga više volim i želim ga više ovdje nego bilo koga. Oni sad hvataju. Hoće li biti oslobođeni poreza? Hoće li biti, mislim, nevjerojatno. Evo sad ću umjeti ove novu generaciju koja je odselila u, nažalost, u zadnjih 10 godina. Što mi imamo od ljudi mladih? Ja ih poznam osobno. Ih poznam. Ja neki dan sam baš sjedio s jednim krasnom mladom obitelji koja je u Irskoj. Što Hrvatska država ima od tih mladih ljudi koji žive u Irskoj? Nemaju ništa.
ljudi tamo žive. Osim, Ne, ali nismo ih iškolovali sve i ljudi su ošli tamo. I dali gotove ljude van. Da. I sad ako mi te ljude vratimo ovdje i da ih oslobodite, samo karikiram sada. Prve, ako će otvoriti sebi neki obrt ili OPG, opet govorim, ne vraćati u Zagreb, u velike gradove, u Split, u velike gradove, trpati ih u stanove. Ne. Mm-hmm. Nego ako si otišao, karikiram, iz Gunje, vratit ćeš se u Gunju. Država će ti pomoći da prve dvije, ako ćeš raditi, otvoriti svoj OPG, da prve dvije godine nemaš nikakvih davanja. Uh-huh. Ali što Hrvatska država s tim gubi? Ništa. Evo, ja ću vam reći, apsolutno ništa. Ili obrt da otvori, prve dvije godine nećeš plaćati porez na obrt, uh-huh, ako si keramičar ili, a fali nam svega, radne snage. Uh-huh. Što Hrvatska država s tim gubi? Te prve dvije godine što će ga osloboditi poreza. Gubi kao porez, ali taj čovjek nije živio tu. Taj čovjek je kupovao u dućanu u Irskoj, u Dublinu je kupovao u dućanu i sve plaćao je tamo PDV i punio je njihovu kasu. Ali taj čovjek, ako ga oslobodite ovdje dvije godine, taj čovjek će živjeti ovdje, kupovati ovdje, opet vam plaća preko PDV-a što god kupi, gdje god mrdne, jasne, i plati nešto, ide državi u kasu. Pa jel nije bolje te ljude probat vratiti na takav način ili ih se odreći pa da nam bude neki drugi, kad ne bude niko nas živ, da to bude četvrta, peta generacija za 100 godina koja će biti u Irskoj, koja neće znati ni hrvatski jezik, njihovi pra unuci koji budu živjeli. Mm-hmm. Zašto to neko smeta? Zašto to neko ne da prigodu reći, ok, evo dobili ste, pa aj sad pokažite što znate. Mm-hmm. Očekio bi to da kažu. Dobro, mislim da ljudi ne razumiju što je nacionalizam, a što je domoljublje, voljeti svoje, ne mrziti tuče, ali dobro. Pa ja sam napisao prekrasan jedan na Facebook, i to kad se diglo ovo za SDSS. Pa ja sam li rekao, ljudi moji, voliti svoju ulicu ne znači mrziti ulicu koja se križa s mojom ulicom, pa kroz nju moram proći da bi došao do svoje kuće. Znači, mrziti svog susjeda, pa to od njega očekujem prvu pomoć. Ako mi se kuća počne gori, pa prije će mi doći prvi susjed nego vatrogasac. Uh-huh. Ako, tu mislim na susjede, tu mislim na Srbiju, tu mislim na BiH, tu mislim na Mađarsku, tu mislim na susjede Sloveniju, na susjedne države. Pa zašto bi nekog mrzili? Pa ako su oni sretni, bit ćete i vi sretni. Ako kod njih imate problem, a nažalost u Srbiji imamo problem, vidimo Vučića i ekipu, imamo problem u Republici Srpskoj. Da, jučer je rekao ponovo da smo se okrenuli u Ustaškom. Pa nazivaju nas proustaškom strankom. Mislim, nevjerojatno. Kajem ljude, heroje koji su se borili u Domovinskom ratu da stvore protiv njih. Ali kad nema dovoljno tema, onda uvijek malo to okrzne Hrvatsku. Pa ali samo dokle to Hrvatska dozvoljava i zašto to dozvoljava? Zašto ne reagira naše... Dobro, evo sad ste u vladi, sad možete reći premijeru Plenkoviću, možda bi Grlić Radman trebao malo češće uputiti prosvjedne noće. Reći ću, ja nikad nisam nikom šutio i pred nikim nisam sagnuo glavu, pa neću saginjati ni sad glavu. Nemam razloga, ako se događa takva pojava, mora se reagirati. Uh-huh. Pa to je ozbiljnost države. Tu pokazujete jeste država ili niste država. Pa ako dozvoljavate da vam neko legalnu stranku registriranu u Republici Hrvatskoj naziva proustaškom, ustaškom ili nešto, onda imamo problem, ljudi moji. A vi u istoj svojoj državi rehabilitirali su Dražu Mihajlovića i rade od četničkog pokreta herojski pokret. Pa ne, čekajte malo. Uh-huh. Mislim, to treba reagirati. Naše veleposlanstvo iz Beograda treba reagirati. Biće puno posla. Preuzeli ste ta tri resora. Samo sam evo za kraj još htjela pitati, puno smo govorili sad o demografiji, o poljoprivredi. Dobru rečenicu je imao evo budući, odnosno sad već potvrđeni ministar demografije prema Bulju. Kažu, nećemo se svađati, iz istog smo mjesta, Trilj i Sinj. A Šipić i da, Šipić. Oni se znaju sa lokalne razine. Pa evo, gospodin Šipić u Trilju, Domovinski pokret koalira s Mostom. Mm-hmm. Znači, mi nemamo, stvarno nismo isključivi po ničemu, pogotovo u lokalnim organizacijama. Ako neko misli da treba koalirati na lokalnoj razini da bi se napravila neka cesta, put, da bi se ono što lokalna razina je radi, ako neko treba koalirati sa Mostom, pa koalirajte. Nikad mi nismo pravili problem iz središnjice, niti takav Domovinski pokret koncipiran da mi namećemo nekome na terenu. Ako su u Splitsko-dalmatinskoj županiji, su naši u koaliciji sa HDZ-om već 3 godine. Ako ste nešto postigli, napravili, pa nema problema, budite. Ako ste u nekoj županiji sa SDP-om, pa nema problema ako su lokalni problemi u nekom gradu, manje sredini, ljudi tamo žive. Ako imaju program, kako će pomoći tim ljudima da kvalitetnije žive, da će napraviti vrtić, karikiram cestu, bilo što, pa izvolite koalirati sa SDP-om, kakve veze ima. Kakve to veze ima? Da. I još evo samo pitanje za kraj. Ovi, ajmo to nazvati tračevima, da ima podjela u Domovinskom pokretu, ima li ih? Nema ih. Evo, odmah ću vam reći, ja sam jučer rekao to u prolazu sam ga su mi rekli, i stvari i u sabornicama, rekao i novinarima u prolazu, znači to je 12 veličanstvenih.
Uzdignute glave, ponosni, pobjednički, napravili smo ono što smo govorili, SDSS neće biti dio vlasti, idu van i otišli su van. I drugo, preuzimamo resore koje ćemo pokazati prolazna vremena i isporučiti za sljedeće izbore, izaći ponosni i dobiti ne 12 mandata, nego dobiti 30 mandata. To je cilj Domovinskog pokreta, mi svoje ciljeve polako. Kako sam napravio ono kad sam rekao Miloradu Pupovcu, nećeš žrtvu Vukovara sa svojim nakaradnim bacanjem vijenca 17.11. i kršeći pritom zakon, hrvatski zakon, kršeći, nećeš to raditi. Kako smo rekli, neće SDSS biti u vlasti, mi smo to svoje napravili. Mi smo to svoje napravili. Koliko god se to ljudima činilo malo, nek pogledaju snimku jučerašnju iz Sabora gdje Milorad Pupovac plače. A plače zbog novaca, plače zbog svojih kadrova, plače zbog sisanja državnog proračuna, plače radi toga. Prema tome, sjedit će 4 godine u oporbi, zajedno s kolegama iz Mosta, mogu se držati ruke, točno u istom redu sjede, nek sjede tamo i nek promatraju kako neki drugi ljudi drugačije rade. Hvala vam puno za danas. Hvala što ste došli prije svega. Hvala vama, lijepi pozdrav.